kino na plaži, gdje možete gledati filmove pod zvijezdama. Također posjećujemo privatno kino, luksuzni IMAX privatni prostor, horor kino sa jezivom projekcijskom sobom i mnoga druga. Mi smo obitelj Riči i svatko od nas je odabrao kino koje smo smatrali najzanimljivijim. Posjetit ćemo ih sve i odabrati najbolje, počevši s kinom koji sam ja odabrao. Ovo je kino na plaži. Odabrao sam ovo kino jer je atmosfera doslovno sve. Imamo svijeće, neke udobne jastuke i svjetlo, a odmah ispod ekrana je more i možete gledati film doslovno blizu mora. I izgleda vrlo slatko. I svi će vidjeti i naše kino. Da, nije privatno kino. Nisam znala da ovdje ima toliko ljudi. Imamo neke udobne deke, tako su mekane. Ekran je premalen i zvuk je loše kvalitete. Naš kućni TV je bolji. Tako je cool, gledaš film, more je odmah tu, valovi se razbijaju, život je dobar. Udobno smo se smjestili i počeli gledati film dok je sunce zalazilo. Mislila sam da će moje kino pobijediti u ovom izazovu. Činilo se da svi uživaju. Ovo je samo prvo od 4 cool i čudna kina koje ćemo posjetiti. Ići ćemo od mog romantičnog kina do Glenovog jezivog, Kenanovog luksuznog velikog i Tonijevog futurističkog kina. A na kraju tu je tajno kino koje je odabrao jedan od naših pretplatnika. Pogledajmo koji će pobijediti. Imamo vodu i bezalkoholna pića. Da. U redu. Ali uskoro hoću. U redu. Hvala. Imate li toalet? Kupovnicu. Nemamo ovdje toalet. Ne, ali možeš gledat more. Ne. Ali ovo je kino. Ne. Oni... Na more na plaži. 1 od 10 za udobnost ovdje. Ovaj film je bio tako dosadan, imam puno bolju ideju. Barca protiv Real Madrida. Ovdje vam dopuštaju gledati što god želite. Nisam planirao sve ovo uključiti. Pogledaj ovo. Ali barem su svi uživali u svom vremenu. Za nogomet ovo kino je zaradilo još jedan bod. Sada ćemo zaustaviti film i uključiti karaoke. Gore. Okej, pretplatite se na Riči obitelj. Ovo je tako cool. Ležimo pod zvijezdama. A sve što trebaš je samo trebat mene. Što misliš o ovom kinu? Za ovu cijenu, ovo je jedinstveno kino. Tvoja djevojka bi ga voljela, ali ne dovodimo dečke ovdje. Bilo bi čudno. Udobnost je minimalna za... Ovo je ocjena koju dobiva moje kino. A na kraju videa saznaćemo ko je pobjeđuje. Ne zaboravite se pretplatiti, ekipa. Gotovo. Sljedeće je bilo vjerojatno najčudnije kino u ovom videu koje je odabrao Glenn. Ovo je moje sljedeće kino i prikazuju samo horror filmove. Što? Ne volim horror filmove. Odabrao sam ovo kino jer je jako imerzivno. Kao da živiš u horror filmu, a ne samo da ga gledaš. Dakle, da, bit će zabavno. Ovdje je jako mračno. Wow, pogledaj ovo. U redu, vrijeme je za film. Idemo unutra. Što je to? Vrlo ugodno. Izgleda kao dnevna soba bake. Dobrodošli u moje ugodno mjesto. Imamo privatnu sobu s 4 kauča za našu veliku obitelj. Ova soba je ukrašena s puno sitnica, lampi i jelenjom glavom. Mislim da neću gledat film jer sam trudna i ovo mjesto je zastrašujuće. Zaboravio sam to. U redu, Davide. Budi siguran. Angelina je otišla pa smo počeli bez nje, ali nakon nekoliko minuta... Previše je strašno za mene. Otići ću. Kenan je također otišao pa smo Toni i ja bili jedini koji su još gledali. Kvaliteta zvuka nije vrhunska, ali je u redu, a ekran je puno bolji od ove sofe. Moja baka ima nešto slično. Bili smo stvarno u filmu kad su se stvari odjednom počele čudno odvijati, svjetla su se ugasila. Sestro, pomislio sam, ti i jeziva figura pojavili ste se ispred ekrana i počeli trčat prema nama. Izašli smo od tamo u sekundi, bilo je to tako zabavno iskustvo. Toni, kako je bilo? Bilo je više komedija nego horor. Bilo je vrlo smiješno iskustvo. Koliko je to koštalo naš obiteljski budžet, Glene? Oko $400. Wow, barem smo vidjeli koliko je bio uplašen. Sav ovaj novac. Nažalost, nisu svi uživali u strahu. Ali ipak je bilo zabavno, vidjet ćemo tko će pobijediti na kraju. Da, ovo je bilo jedinstveno iskustvo. Do sada smo pregledali moje i Glenove kinodvorane. Još imamo Tonijeve i Helenine kinodvorane, plus tajno 5. kino koje je odabrao jedan od naših pretplatnika. Pogledajmo tko će pobijediti. Možda će pobjednik biti izbor pretplatnika. Sada pogledajmo izbor moje mame, Helene. Naše sljedeće mjesto za film je privatno kino. Imamo privatnu filmsku sobu s ogromnom sofom i velikim ekranom, cijeli ovaj salon samo za nas. Ovdje ima toliko prostora i mi smo jedini koji sjedimo ovdje. Wow.
Udobnost je 10 od 10. Imamo svilene deke. U redu, svilene deke. Imamo još jednu točku za vas i udobnost je 9 od 10. Mnogo je mekše nego drugdje. Sviđa mi se. Živi ovdje kako god želiš. Tako cool. Možeš napraviti toranj od jastuka. Glavna stvar, nitko te ne prekriži, nitko ne ide okolo, ti si jedini u sobi. Nema djece koja viču jahač pileta. Da. Možeš sjediti ovako, ovako, ovako i ovako i ovako. Uzeli smo grickalice u skokice i počeli gledati film. Te donio ih je naš vlastiti butler. Imate švicarsku čokoladu s kremom, nachose, hot dog i churrose. Nemam vremena. Trenutno Postoje petlje gdje možete objesiti svoju hranu ako želite. osjećam se živahno. Bez obzira na sjenu, osjećaj je tu. Gledali smo film i uživali u našim grickalicama u potpunoj privatnosti. Koliko je to koštalo za naš obiteljski budžet, draga? $500. Skupo je wow. Sviđa mi se. Ovo su ocjene koje je moje kino dobilo. Držim fige da pobjedi. Čini se da su ga svi voljeli. Napišite komentar koje kino vam se najviše sviđa. Zatim ćemo pogledat kino koje je odabrao moj tata Tony. Počinjemo s IMAX-om s privatnim kapsulama. Idemo u film. Možete uživati u jedinstvenom lounge prostoru gdje možete naručiti hranu i grickalice prije nego što čekate u kinu. Tu je i shuffleboard i bilijarski stol na kojem možete igrati dok čekate svoj film, a Battler vas vodi do lifta. O Bože, ovo odjekuje kao samo. Ušli smo u ogromnu projekcijsku dvoranu gdje smo imali vlastiti privatni prostor iznad sjedećeg dijela. Mi smo najviše prostorije. Da, dobrodošli u naše osobne kapsule s velikim Ekran. Izgleda savršeno, to je tako veliki ekran. Ovo je tehnološki najnapredniji IMAX ekran i možete ga uživati u potpunoj privatnosti. A ovdje su ogromna sjedala. Da, tako udobno. Da, ovdje imamo grijanje i mnoge druge tipke. Toplina? Da. Za moju guzicu. Da. Možete pomaknuti svoja sjedala. Punjač za vaše telefone. Stol za grickalice. Wow. To je tako cool. Ovdje imamo posebne deke za vas. O moj Bože. Wow. O moj Bože. Deka i jastuk, to je tako luksuzno kino. Možemo ovdje zaspati. Ovo je tako udobno. Također imam punjač unutar svog sjedala. Ovo je vrhunski najinovativnije kino ikad. Wow. Ova kapsula hrani cijelu obitelj. Ovo je sve za nas. Ovo je... Zato biram ovo kino. I dalje nudi privatnost, ali također ima udobne kauče, ogroman IMAX ekran i nevjerojatan zvuk. Ovo je najposebnije kino koje sam ikad posjetio. Da, stvarno. Jedinstvenost, doslovno 10 od 10. Ovo je ludo iskustvo. Da, to je apsolutno nevjerojatno. Imamo vlastitu kapsulu samo za našu obitelj. Ovo je tako cool. I imamo IMAX ekran. Ovo je najkvalitetniji ekran i zvuk koji sam ikad testirao. Ovo je stvarno impresivno. Da, to je takav užitak za vaše uši. I ovo su stolice vrlo udobne. Puno postavki za vašu poziciju, također klima uređaj, imamo svjetla unutra. Možeš čak i spavat ovdje. O, Toni, što je ovaj gumb? Koga možemo nazvati? To je gumb za pozivanje vašeg butlera. Imamo li butlera u kinu? Da. Ovo je ludo. Koliko je to koštalo? Koštalo je $500. 500 za sve nas, za ove kapsule. Imamo i konobare koji nam donose razne grickalice. Imamo konobara u kinu. Ovo je nevjerojatno. Kokice su tako ukusne. Ovo je najbolji kokice koje sam ikad probao. Dobili smo nachose s puno umaka, guacamole, umak od rajčice i također umak od sira. Probajmo, ovo vrlo je ukusno. Ovo kino je najcool. Ovo je najbolje iskustvo koje smo do sad imali. Da, isto. Ovo ima mini burgere pomfrit. Wow. Hajdemo probati. Hajdemo probati. Živjeli. O da, to je lijepo. Dok su Glenn i Angelina uživali u iskustvu, Helen je imala nešto za reći. Hrana 4 od 10 jer nisam volio brzu hranu. Kvaliteta zvuka i ekrana bila je impresivna 10 od 10. Udobnost 9 od 10. Nadam se da su svi uživali u mom kinu. Možda će pobijediti. Saznat ćemo pobjednika na kraju. Sada je vrijeme da posjetimo kino koje je odabrao naš pretplatnik. Ovo kino ima stvarno cool značajku. Možete rezervirati vlastiti privatni dnevni boravak unutar prostorije s ekranom i nitko vas neće ometati. Ima sve što vam treba za ugodnu filmsku večer. Tu je veliki, udoban kauč na kojem možete ležati koliko god želite. Tako je udobno. A sada najzanimljivija stvar. Što mislite, što je ovaj ormar? To je hladnjak za odjeću. A evo i vašeg mini bara. Najbolja stvar ovdje je što možete sami podesiti glasnoću, kao kod kuće. I tu je još neki gumb.
Također smo dobili kokice i bezalkoholna pića. Ovo je najudobnije kino. Kao kod kuće. Nitko vas ne ometa, nema susjeda u blizini. Pa, osim njih. Iako je to ogromna prostorija s ekranom, i dalje vam daje onaj ugodan osjećaj kao kod kuće. Film je počeo i stvarno smo uživali u iskustvu. Sjediš na kauču kao kod kuće. To je super. Zahvaljujući našem pretplatniku, ovo je ocjena za kino naših pretplatnika. Sada da vidimo tko pobjeđuje. I Toni pobjeđuje.